Gledajte emisiju Uživanje u svakodnevnom životu sa Joyce Meyer. Dobrodošli. Ponekad činimo stvari uvijek na isti način i to je jedino što znamo. I zato se moramo otvoriti riječi Božje i reći: Bože, nije me briga na što sam navikao ili kako ja obično radim stvari ili kako svijet radi stvari. Ja želim znati što bi ti učinio u svakoj situaciji i želim milost da te slijedim jer ja želim život koji mi samo ti možeš dati. Govorili smo o tome kako se nositi s kušnjom. Samo želim još jednom istaknuti da kad osjećaš da si u kušnji, to samo po sebi nije grijeh. I mislim da je za mnoge koji ste došli ovo najvažnija stvar koju ste čuli ovaj vikend, jer kušnje moraju doći. Biblija kaže da ćemo imati kušnje. Možeš biti u kušnji da lažeš, da se brineš, da ukradeš, kažete, o, ja nikad nisam u kušnji da ukradem. Da vas pitam, koliko ste uredskog materijala donijeli kući s posla? O, mi ne bi. Poučavaš li nedjeljom djecu tijekom službe i kopiraš sve materijale na njihovom stroju za kopiranje? Nećemo ići dalje u to. Za te stvari postoji Božja osuda, a mi samo smišljamo izlike. Svi drugi to rade i onako me ne plaćaju dovoljno. I znam da mi mislimo da ne bismo nikad lagali, ali koliko puta kažemo ljudima da ćemo nešto učiniti i ne učinimo to. Nazvat ću te sutra i onda to ne učinimo. Da, idemo na ručak sljedeći tjedan. Nazvat ću te. Nekad čak i kad to kažemo, nemamo namjere ići na ručak s nekim. Zato moramo shvatiti da su te neke stvari malene lisice, ali najčešće malene stvari otvore vrata za puno veće probleme u našim životima. Mislim da trebamo živjeti oprezno. Ne u strahu, već oprezno. Trudeći se u snazi Božjoj slijediti vodstvo Duha Svetoga. Imamo opcije. Možemo živjeti uniženim životom, a možemo živjeti uzvišenim životom. Današnji je naziv poruke cijena uniženog života. Bog nam nudi uzvišenu cestu, uzvišeni život, vrijedan življenja, nakon kojeg nema žaljenja. I želim da razmislite o tome. Meni je najtužnija stvar na svijetu vidjeti nekog tko je ostario, na pragu je smrti, ko gleda na svoj život i nema ništa osim žaljenja. Vidjela sam to s vlastitim ocem i to je bilo strašno tužno. Bio je zao, nasilan, negativan i namrgođen i nanovo je rođen kad je imao 83 godine. I zahvalna sam za to i sad znam da je u raju. Zahvalna sam što smo imali privilegiju dovesti ga Gospodinu i konačno se mogao pokajati, ali znate što? On je opet umro gledajući na svoj život i osjećajući žaljenje. Iako je imao mnoge ljude oko sebe koji su brinili o njemu, reći ću vam nešto vrlo ozbiljno danas. Počnite živjeti svoj život danas na način da na kraju svog života ne nađete ništa osim žaljenja. Nemoj ostarijeti, sjesti i razmišljati da sam barem ovo i da bar nisam ono. Svaki dan suočeni smo s izborom i želim ti reći danas, prestati dopuštati nekom drugom da stalno bira za tebe. Jošua je rekao, ti čini što želiš, ali ja i moja obitelj služit ćemo Gospodinu. I osjećam da trebam ponovo reći, ako to činiš, prestani dopuštati drugima da donose odluke za tebe. Nemoj živjeti pod tolikim pritiskom drugih ljudi da sve oko sebe pokušavaš učiniti sretnima po cijenu toga da se odrekneš života koji možeš imati s Bogom ako odlučiš njima reći ne, a Bogu da. Uvijek se sjeti da ti ljudi neće dati račun za tvoj život. Svatko od nas stajat će pred Bogom i dati račun za svoj život.
To ne znači da se trebamo bojati. Samo mislim da trebamo biti mudri oko toga što činimo sa sredstvima koja nam je Bog dao. Svi mi imamo sredstva, imamo vrijeme. Što činiš sa svojim vremenom? Svi imamo određenu količinu financijskih sredstava. Što činiš s njima? Svi mi imamo određenu količinu talenata i sposobnosti. Što radimo s njima? Mislim da je jako važno redovno staviti pred ljude moć izbora. Moć pravog izbora i moć krivog izbora. U Mateju 6, stih 24 piše da ne možemo služiti Bogu i prijevarnom bogatstvu. Nitko ne može služiti dvojici gospodara. Ili će jednoga mrziti, a drugoga ljubiti, ili će uz jednoga prijanjati, a drugoga prezirati. Ne možete služiti Bogu i bogatstvu. Zašto Biblija često govori o novcu kao prijevarnom bogatstvu? Nije da novac nije dobra stvar. Svi mi volimo novac, svi trebamo novac, svi želimo novac. Nema ništa krivo u tome. Ali novac ima prijevarno svojstvo u sebi. Može ti dati osjećaj da ti donosi radost. Potakne te da misliš da je toliko važan da je vrijedan svakog žrtvovanja. Čak i lošeg ponašanja prema ljudima ili kompromitiranja vlastitog duhovnog hoda samo kako bi imao taj novac. U njemu uistinu ima puno prijevarnog svojstva. Trebamo uvijek staviti Boga na prvo mjesto i dopustiti njemu da nam da ono što nam želi dati, što će biti puno više nego što bismo sami mogli steći. Reći ću to još jednom. Đavo želi da misliš da ćeš, ako služiš Bogu, izgubiti sve te divne, zabavne stvari. Ne kažem da služenje Bogu ne zahtjeva žrtvu. Zahtjeva, ali mogu ti obećati i molim te, nemoj to nikad zaboraviti. Čega god se odrekneš zbog kraljestva, Bog će ti to višestruko vratiti i završit ćeš imajući više nego što si u početku ostavio. Nemoj to nikad zaboraviti. Pogledajmo u Mateju 16, stih 24. Tada Isus reče svojim učenicima: hoće li tko za mnom, neka se odrekne samoga sebe, zanemari, zaboravi na sebe i na svoje interese. Zvuči uzbudljivo, zar ne? Neka uzme svoj križ i neka ide za mnom. Križ koji Isus traži da nosimo nije onaj drveni kojeg nosimo i patimo poput njega, već traži da nosimo križ nesebičnog života kako bi Bog mogao raditi kroz nas i kako bismo bili blagoslov drugim ljudima. Pogledajte me dok vam ovo govorim. Ne možeš biti sebičan i sretan. Kažem, ne možeš biti sebičan i sretan. To nije moguće. I vjerujem da danas ovdje i iza malih ekrana ima ljudi koji su jednostavno nesretni. I misliš da bi, kad bi samo dobio to promaknuće na poslu, bio sretan. Kad bi se mogao oženiti, bio bi sretan. Da nisi oženjen, bio bi sretan. Kad bi imao veću kuću, bio bi sretan. I mogu ti garantirati da je temeljni uzrok tvoje nesreće tvoja sebična usredotočenost na sebe. Nemojte me gađati kamenjem. Ja sam morala primiti tu istinu od Boga u svom životu. Bila sam sebičan propovjednik. To nije dobra kombinacija. Amen. Sebičnost nas čini samo očajnima. Bog nas nije pozvao da sebi grabimo, već da grabimo za drugima. Zapravo, što više pokušavamo učiniti sebe sretnima bez razmišljanja o drugima, to smo nesretniji. Možeš povećati svoju radost odmah danas tako što ćeš izaći odavde, maknuti svoje misli na sebe i pitati Boga da ti pokaže kome možeš biti blagoslov. Zatim kaže: ugledajte se potpuno na mene, poistovjetite se s mojim primjerom u življenju i ako treba u umiranju. Tko hoće život svoj privremeni spasiti, ovaj život koji traje samo određeni broj godina, izgubit će ga. Vječni život. A tko izgubi život svoj poradi mene, svoju udobnost i sigurnost ovdje,
Naći će ga, život vječni. Kad Biblija kaže da nam On daje život, zapravo kad primite Krista, nikad nećete umrijeti jer samo prelazite iz ovog života u drugi i živjet ćete zauvijek. Ali Bog nam daje život i taj život koji nam daje ima kvalitetu njegovog života. To nije samo ovaj život koji dišemo, nego mi zapravo imamo Zoe život, Božji život u nama. I ako naučimo više mariti za to, nego za sve drugo što se događa oko nas, život postane predivan. Tragično mi je da svi ljudi koji su nanovo rođeni i koji idu u crkve i koji povremeno čitaju svoju Bibliju, možda čak i služe u crkvi, jednostavno nisu sretni jer ne razumiju da ne možeš imati Boga i sve druge stvari koje ljudi imaju u svijetu. Ne kažem da ne možemo imati stvari koje imaju ljudi u svijetu, ali bit će stvari kojima ćemo ti i ja morati reći ne kako bismo u potpunosti imali Boga u svom životu. I vidim da ste jako uzbuđeni, ali postaće još bolje. Obećajem. Stih 26. Da što će koristiti čovjeku ako sav svijet stekne, a životu, blagoslovljenom životu u kraljevstvu Božjem svojem naudi? Ili što će čovjek dati u zamjenu za blagoslovljeni život svoj u kraljevstvu? Želim vam ovo reći danas. Kakav god izbor napraviš u životu, platit ćeš cijenu. Ako odabereš kraljevstvo, a to znači da odabereš hod s Bogom, to znači da odabireš ne samo vjerovati u Boga, već da odabireš živjeti život ovdje na zemlji koji proslavlja Boga. Ako odaberemo taj život u kraljevstvu, to će nas koštati svijeta. Ako odaberemo svijet, to će nas koštati života u kraljevstvu. Stoga vjerujem da živimo u vremenima kada neki od nas koji donose riječ trebaju učiniti stvari malo jasnijima. Jer se Isus uskoro vraća i mi trebamo živjeti određenim načinom života koji njega proslavlja. I molim vas, nemojte na ovo gledati kao, o čovječe, još jedna poruka o tome što trebam pustiti. Molim vas, zapamtite, u što god Bog upire prstom i govori, ovo nije dobro za tebe, to onda nije dobro za tebe. I ako prepustite to Bogu, On će donijeti u vaš život nešto toliko superiornije od onoga što mislite da ste morali žrtvovati. Nevjerojatno je da ponekad možeš imati stvari koje su tako loše za tebe, ali je to jedino što si ikad imao i toliko si naviknut na njih da jednostavno nemaš dovoljno zdravog razuma da ih pustiš zbog neke bolje stvari. Nevjerojatno je koliko sam godina ja bila puna ogorčenosti i mržnje zato što me otac seksualno zlostavljao i nisam čak ni znala da imam izbora. Nisam znala da je moguće to potpuno i kompletno nadvladati. Povjerovala sam u laž. Iskreno, uvijek sam vjerovala da ću živjeti manje vrijednim životom. Mislila sam da ću uvijek imati drugorazredni život, da je prekasno za mene. To je bila laž i zato što sam vjerovala u nju, tako mi je i bilo, ali u Kristu sam otkrila da imam opcije. Ali slušajte, da bih imala Božju opciju, morala sam otpustiti ogorčenost, zamjeranje i nepraštanje. Iz početka mi je to bilo teško jer sam navikla na to. To je bio moj način da se osvetim svijetu za sve što mi je napravio. Nisam štetila svijetu, već sam time štetila sebi. Zato kažem opet, neka činimo stvari na jedan način toliko dugo da je to jedino što znamo i moramo se otvoriti riječi Božjoj i reći Bože, nije me briga za to na što sam navikla ili kako ja obično postupam ili kako svijet postupa. Ja želim znati što bi ti učinio u svakoj situaciji. Želim milost da tebe slijedim jer želim život koji mi samo ti možeš dati. Amen. 1 Korinčanima 1, 19-20 kaže kako su besmisleni i potpuno smiješni svjetovni načini. I ako to već ne znate, pogledajmo ih da se podsjetimo. Jer je pisano, uništit ću mudrost mudrih i odbacit ću razum razumnih. I
Gdje je mudrac? Gdje je književnik? Gdje je istraživač ovoga svijeta? Nije li učinio Bog mudrost ovoga svijeta ludošću? Ako ne možete pogledati danas oko sebe i vidjeti da ljudski načini ne funkcioniraju, onda jednostavno ne gledate. Toliko se potpuno nevjerojatno nerazumnih stvari događa u svijetu, vladi, društvima, ljudskim životima, i Bog nam je već rekao da to neće funkcionirati, ali mi uporno pokušavamo činiti stvari tjelesno na ljudski način i postaje sve gore i gore. I iskreno, ne govorim ovo iz ponosa, ali mislim da bih mogla sjesti s puno tih ljudi i mogla bih riješiti jako puno svjetskih problema u otprilike 5 minuta. I zato ne bi trebao odbor stručnjaka, a mogli biste i svi vi jer imamo mudrost Božju. U ovome je stvar. Kao nanovo rođeni vjernik imaš opcije. Ne moraš živjeti na pamet. Ako primijetiš sve riječi koje je ovdje koristio, govorio je o filozofima, učenjacima, raspravljačima, logičarima koji žive iz svoje glave. Nije me briga što mi mislimo o bilo čemu, već je bitno što Bog kaže da je bitno, jer će Bog na kraju pobijediti. Kao da se neznanje širi po cijelom svijetu, to je nevjerojatno. Razmislimo o nekoliko stvari ovdje. Napisala sam cijelu stranicu stvari o načinu na koji svijet gleda na stvari i što riječ kaže o njima. Svijet kaže budi pohlepan, štedi sve što možeš, pazi na broj 1, a to si ti sam i možda ćeš jednoga dana, ako bude sreće, imati nešto. Brini se za sebe, jer ako to ne činiš, nitko drugi neće. Riječ kaže, ne budi pohlepan. Daj dio svega što imaš. Brini se za druge. Za sebe se ni ne moraš brinuti, jer će se Bog pobrinuti za tebe. I uz to ćeš imati mir i radost. Imate opciju koju vi želite, svjetovnu ili Božju. Amen. Znate li koliko je predivno znati to što mi znamo? Mi se trebamo moliti za svijet, jer samo znati to što mi znamo nevjerojatno je predivan blagoslov. Toliko ljudi živi u potpunoj tami jer nemaju znanje. Zato volim raditi ovo što radim i zahvalna sam što sam na mnogim televizijama diljem svijeta, jer ne idu svi u crkvu, ali svi gledaju TV. I postoji hrpa vas sada. Prebacili ste slučajno na ovaj program i još uvijek sjedite širom otvorenih usta i mislite, šta ona to radi? Ima čudan glas. Što si to umišlja da radi? Stvarno je nametljiva i glasna žena. Samo slušajte. Samo slušajte. Amen. Jer znate što? Ja imam život kakav mnogi od vas žele. I nisam ga dobila igrajući igrice sa svijetom. Počela sam tako, ali sam otkrila da su Božji putevi puno bolji. Mi trebamo odlučiti izabrati Boga. Svijet kaže, guraj se da budeš na prvom mjestu, natječi se, ne daj da išta dođe ispred tebe. Napravi koji kompromis, neće ti naškoditi. U konačnici svi to rade. Riječ kaže, prvi će biti posljednji, nemoj se pokušavati gurati naprijed, već čekaj da te Bog dovede naprijed. Izbjegavaj natjecanje i uspoređivanje, ponizi se pod moćnom rukom Božjom i u pravo vrijeme On će te uzvisiti. Ne pristaj na kompromise, budi vjeran svome srcu, čuvaj čistu savjest jer malene lisice mogu uništiti život. Živi život integriteta i Bog će te nagraditi. Koju opciju želite? Riječ. Svijet kaže, uspoređuj se s drugima, nastoj biti poput njih i tako ćeš biti prihvaćen. Riječ kaže, budi svoj i jedinstven, ti si individua koju je Bog stvorio za nešto posebno. Otkrij što je u tebi i čini to. Ako te ljudi odbace, ne brini se zbog toga, Isusa su odbacili. Još jedna, svijet kaže, budi ljubomoran,
Želi ono što drugi imaju, bori se za to da to dobiješ. U svijetu nema mira ni radosti, prepun je svađe. Ljudi u svijetu puni su ogorčenosti, zamjeranja, nepraštanja, čak i mržnje. Riječ kaže, ne budi zavidan, ne budi ljubomoran, Bog će se pobrinuti za tebe. Izbjegavaj svađu pod svaku cijenu. Ograničavaš Božje blagoslove ako to ne činiš. Opraštaj svojim neprijateljima, blagoslivljaj ih, moli za njih, iznad svega hodaj u ljubavi. Ja sam isprobala oba načina i mogu vam uštedjeti vrijeme. Mogu vas poštedjeti od očaja i agonije. Ja sam isprobala oba ova načina i mogu vam reći da je Božji način jedini koji uistinu funkcionira. To je jedini način koji će vam stvarno donijeti život koji želite imati. Ovaj svijet nije vaš dom. Nije vaš dom. Ne moraš živjeti iz glave, možeš živjeti iz duha. Reći ću vam što sam ja naučila. Ne znam koliko vas posjeduje neke stvari za koje vam je Bog rekao da ih date, ali možda će vam ovo pomoći da odete kući i provjerite. Ako Bog u nešto upire prstom i traži od vas da to donesete u kraljevstvo i koristite za nečiju tuđu radost ili da pomognete nekome, bilo to stvar ili nešto vašeg novca, vašeg vremena ili bilo što. Jednom, kad Bog u nešto upre prstom, to više ne pripada vama. Nikad ni nije, ali ako vam Bog govori da nešto pustimo, a mi to zadržimo, nakon toga više nećemo moći uživati u tome. Jednostavno nećemo, jer svaki put kad pogledamo u to osjećat ćemo osudu. Sjećam se narukvice s dragim kamenjem koju sam imala. Na sredini je imala dragi kamen u obliku duge i baš mi je bila slatka. I djevojka koja je putovala s nama divila joj se cijelo vrijeme i ja sam mislila da ti se barem prestane sviđati jer je zaista želim zadržati. I to je bilo stvarno smiješno. Hvala Bogu da je to bilo prije nekoliko godina, ali smiješno je kroz što sam prošla. Rekla sam Bogu, ona je puno manja od mene, neće stajati na njezinoj ruci. Onda sam odradila tu konferenciju, otišla kući. Sljedeći put kad sam je nosila, ona je rekla, o, kako je lijepa. I onda sam opet osjetila u sebi, daj joj tu narukvicu. A nisam imala dvije takvih, htjela sam je zadržati. Bila je srebrna i rekla sam, mislim da ona nosi zlato, mislim da joj srebro ne stoji. I odnijela sam je kući, na kraju me je Bog toliko ugnjavi da sam joj je konačno dala i onda počela s onim u što se obično upustimo, da sam joj govorila kolika je to žrtva bila. Nadam se da uživaš u njoj jer mi je to bila najdraža narukvica i samo da znaš, stvarno će mi nedostajati. I onda svaki put kad bih vidjela da je nosi, rekla bih nešto poput, o, izgleda tako lijepo na tebi, divna je, nedostaje mi. I jednog dana ona dođe do mene i vrati mi narukvicu i kaže, uistinu osjećam da Bog želi da ti je vratim. Pomislila sam si, joj Joyce, zašto nisi šutjela? Vratila ti ju je jer nisi prestajala mrmljati u vezi nje. Sada još uvijek imam tu narukvicu kod kuće i čuvam je ne zato što je nosim, već da se podsjetim kako je to glupo bilo jer evo što mi se dogodilo. I ne znam kako da vam to drugčije objasnim, nego da vam samo ispričam. Nakon toga, svaki put kad bih stavila tu narukvicu, pogledala bih je i pomislila, meni se ona uopće ne sviđa. Bog zapravo može iz nas maknuti radost zbog nečeg što imamo, ako ne učinimo s tim ono što Bog želi da učinimo. I da sam ja nju poklonila s radošću, Bog bi to silno nagradio, jer u ovome je stvar. Nikada, nikada, nikada ne možemo nadmašiti Boga u davanju. Hajde, dajte mu slavu. Hvala vam što gledate emisiju Uživanje u svakodnevnom životu sa Joyce Meyer. Ukoliko želite saznati više o našoj misiji da dijelimo Krista i volimo ljude ili želite dobiti besplatne materijale, molimo vas posjetite našu web stranicu. Pošaljite nam poruku e-poštom, nazovite nas ili pišite službi Joyce Meyer.
želimo vam Božji blagoslov.